Samo se pokretanje rada, zajedničko povjerenstvo ili komisije o europskom varnosti. Zašto postoji pravni okvir? Time bi se uspostavila dugoročna struktura koja će biti korisna i na nakon započinjenja pristupnih pregovora. Hrvatska je također spremna staviti na raspolaganje svoje ekspertizu, iskustvo, znanje, kroz centar izvrsnosti. Od uspostave pregovaračkih struktura, razumijevanja i planiranja procesa, kao i komuniciranja sa ruskim institucijama. Spremni smo uputiti naše stručnjake sukladno interesu i potrebama Bosne i Hercegovine. To smo već učinili i na primjer Srbije, Bosne i Hercegovine, Kosova, Albanije i Crne Gore. Hrvatska, koja je etablirala svoj položaj na međunarodnom planu kao članica NATO-a, Europske unije, Eurozone i Schengena, i jača svoju gospodarsku snagu, želi pomoći cijeloj Bosni i Hercegovini, svim njezinim narodima i građanima. Politika hrvatske vlade jest politika suradnje, varnosti i želje da se iznajde rješenje. Naša potpora je ponavljena iskrena, dobrosusjedska, prijateljska i dobro namjerna.